U Banja Luci sjednica Narodne skupštine Republike Srpske pred poslanicima program ekonomskih reformi i budžet za narednu godinu. Premijer Višković najavio je novi zakon o medijima do kraja godine. Savjet ministara BiH usvojio prednacrt osnova za vođenje pregovora sa Frontexom. Postignut dogovor radnika i uprave Elektroprivrede Republike Srpske, kolektivni ugovor ostaje. Prijedorskim poljoprivrednicima podsticaj od 330.000 maraka. 111 godina Dervenskog lista. Vrijeme sutra, toplo i vjetrovito.